idemo u Katar da vidimo gdje smo. Biće finog svijeta, svjetsko je prvenstvo. Rukomet se igra, kažu bit će tjesno. Malo kroz sredinu, malo ljevo desno. Marković se brine da ne bude rupa. Igra prva postava, igra i klupa. Tu je sjever jug, tu je istok zapad. Igraj malo brže, pasivni je napad. Dajte go! Dejanović, Jokanović, Mikić, Općina, Belić, Mondić, Oce, Čelica, Terzić, Milas, Savić, Malinović, Karačić, Janković, Perić, Purić, Franješ, Građan, Vražanić, Sulfić, Soromanović. Cijeli svijet se sprema da vidi Bosance, Hercegovce jake da pobjede strance. Samo nemoj loše da sudija sudi, navijat će za nas i lokalni ljudi. Došto si ko nije u špiceve svrsto, u napadu jako, u odbrani čvrsto. Idemo u dohu iznenaditi svijet, ne zove se džaba naša grupa B. Dajte go! Ruka!